Postoji istina, a postoji i laž. I postoje i sljedbenici njihovi. Često se događa da laž zavlada i često je da istina ostaje u manjini. Međutim, ima onaj koji zna skritosti i ćutnje unutarnje. Čovjek koji misli na dženet i džehennem nema druge brige. Ko se odvaži i radi brzo, bit će izbavljen, dok i tražitelj koji je spor može gajiti samo nadu. I znaj da onaj koji djelo uskraćuje imat će propast u džehennemu. Desno i lijevo su puti koji zavode. Put srednji je knjiga vječna i predanje vjerovjesnika. Sa njeg se proširio sunnet i njemu je povratak konačni. Onaj koji se protivi propao je. Savjetujem ti svjesnost o Bogu, da ustraješ na odredbama njegovim, da ispuniš srce sjećanjem na njega i da se držiš za uže njegovo. Okrijepi srce savjetom lijepim, ojačaj ga vjerovanjem čvrstim i navedi ga da vjeruje u prolaznost. Omogući da sagleda nesreće svijeta ovog. Upozori ga na moć vremena. Predoči mu događaje naroda minulih, te prohodaj između staništa i tragova njihovih. Pogledaj ono što su činili i gdje su dospjeli. Otputovali su i nastanili kuće samoće. Allah zna skritosti i ćutnje unutarnje. Izvagaj sam sebe prije nego što budeš izvagan i procijeni sam sebe prije nego budeš procijenjen. Uredi mjesto boravka svoga i ne prodaj budući svijet za svijet ovaj. Znaj da Allah stapa oblike različite, približava udaljene i razdvaja spojene. Ne budi rob drugog, jer on te je stvorio slobodnim. I znaj, nema dobra u dobru koje se postiže preko zla, niti ima dobra ikakva u ugodnosti koje se postiže preko tegobe. Jake napade briga odbij čvrstinom trpljenja i čistotom vjere. Znaj da onaj koji zanemari umjerenost zastranjuje. Izdigni dušu svoju iznad niskosti svake.
makar te na izgled vodila željenim ciljevima. Savjetujem ti svjesnost o Bogu i da ustraješ na odredbama njegovim. Ispuni srce sjećanjem na njega, jer on pobjeđuje onoga koji ratuje protiv njega i nagrađuje komu zahvaljuje.